Gimnazija Vukovar je jedna od četiri srednje škole u Vukovaru koja mladima pruža mogućnost prirodoslovno, matematičkog, jezičnog i općeg smjera obrazovanja. Škola broji preko 300 učenika koji su podijeljeni u 24 odjeljenja. 12 odjeljenja prati nastavu na hrvatskom jeziku i latiničnom pismu, a druga polovina na srpskom jeziku i ćiriličnom pismu. Sudeći prema upisima, najbolji učenici ovoga grada zbog brojnosti nastavu pohađaju u dvije smjene. Gimnazija ima informatičku učionicu, kabinete za kemiju, biologiju i fiziku, te bogato opremljenu knjižnicu. Isto tako ima i prekrasnu sportsku dvoranu, u podrumu škole nalazi se kantina za sve djelatnike i učenike škole, a pored zbornice dnevni boravak namijenjen profesorima, roditeljima i učenicima. Gimnazija se danas može pohvaliti brojnim uspjesima na županijskim i državnim natjecanjima i znanja i sporta, što još više doprinosi ugledu škole. Evo, nalazimo se ispred gimnazije u Vukovaru, kroz koju će nas provesti četiri maturantice, dvije Martine, Ines i Mihaela. Odakle dolaziš? Pa evo, ja sam iz Vukovara, tu iz centra grada, tako da mi je škola jako blizu. Zašto si upisala gimnaziju u Vukovaru? Pa gimnaziju sam upisala zato što kad sam bila u 8. razred nisam baš znala kojem smjeru želim, to odnosno što želim biti kad narastem, ali zato što gimnazija nekako nudi najbolje mogućnosti. Kako bi opisala svoju školu u tri riječi? Drugačija je, perspektivna i zanimljiva. Koji smjer pohađaš? Ja sam učenica opće gimnazije. Kojim se aktivnostima u školi baviš? U školi ima jako puno aktivnosti. Ono u čemu ja sudjelujem je, recimo, u sportskoj aktivnosti igram ženski nogomet. Onda sudjelujem u programu škole ambasadora Europskog parlamenta. Sviram flautu, sudjela sam u projektu Špinat gdje smo zapravo uzgajali špinat pod različitim svjetlima pa smo onda gledali kako to utječe na njegov razvoj. U Frami sam aktivna, odnosno u župi, imam još neke druge aktivnosti van škole, ali zapravo je sve stvar organizacije i raspodjele vremena. Mislim kad se dobro organizira da se sve stigne. Odakle dolaziš? Ovdje iz centra Vukovara. Koji smjer pohađaš? Opći smjer. Kojim se aktivnostima u školi baviš? Pa pjevam, pišem tekstove tu za kad treba. U projektu sam škola ambasador Europskog parlamenta. Organiziramo kao maturanti nogometni turnir koji je humanitarnog tipa. Je li teško pratiti gimnazijski program i baviti se još drugim aktivnostima? Mislim, sve se stigne kad se dobro organizira. Još uz to što imamo izvan nastavne, imamo i izvan školske aktivnosti kao Framu ili tako nekakve aktivnosti koje nas još više potiču i izgrađuju kao osobe, tako da je sve lagano. Evo, za početak, možeš nam reći odakle dolazi? Ja sam tu iz Vukovara. Prisjećajući se upisa u prvi razred gimnazije, zašto si upisala uopće? Pa, znala sam da ću upisati neki fakultet, ali nisam bila tad sigurna koji, ali znala sam da je gimnazija najbolji odabir za to. Kako bi opisala svoju školu u tri riječi? Zanimljiva, poučna i drugačija. Kojim se aktivnostima u školi baviš? Pa, trenutno sam u projektu škole ambasador Europskog parlamenta. Također sam bila u projektu Vera Johanides, to je iz kemije. Evo, s obzirom na gimnazijski program, je li ti se teško baviti još drugim aktivnostima sa strane? Pa, zavisi kako koji dan i zavisi kako koji tjedan. Ako ima ispita, onda definitivno je, ali snađujem se. Dolazim iz Vukovara, to jest malo iz okolice, iz naselja, zove se Borovo. Nakon malo ne izlazu iz Vukovara. Prisjećajući se na upise u gimnaziju u Vukovaru, jel? Zašto si upisala? Kliše, ali upisala sam gimnaziju zato što znala sam da želim na fakultet, nisam znala točno što želim, a opet gimnazija daje najbolju pripremu za bilo što u budućnosti. Kako bi upisala svoju školu u tri riječi? Pozitivnu, raznoliku, puna potencijala. Je li teško ti pratiti gimnazijski program s obzirom na druge aktivnosti u školi?
Pa je teško, je pogotovo sada kada sam maturant i kada je tu matura u pitanju, ali uz dobru raspodjelu vremena stvarno ništa nije teško i ako znamo što želimo, isto je puno lakše pratiti program. Prva ili druga smjena? Prva definitivno je da budem umorna, ali imam cijelo poslijepodne za te aktivnosti. Kako bi opisala grad Vukovar u tri riječi? Malen, lijep i ponosan. Što se u gradu nudi mladima danas? Pa mislim da ima dosta tih aktivnosti za koje niko ne zna. Imamo tako u knjižnici razna događanja. Isto tako škole organiziraju te razne turnire. Ima li razlike između života za mladu u Vukovaru i drugim gradovima? Ako da, u čemu? Pa da je lijepo živjeti ovdje je, ali mislim da po nekakvim financijskim i nekakvim stvarima što se tiče posla puno je bolje živjeti u, na primjer, Zagrebu, ali po ljepoti života i tako opuštenosti mislim da je Vukovar jedan od boljih gradova. Gdje se vidiš za 10 godina? Vidim se u Vukovaru da sam otvorila neku svoju firmu. Što bi poručila gimnazijalcima u Požegi? Pa da nastave učit i da samo slijede ono što im najbolje ide i da se samo trude. Što se u gradu nudi mladima danas? Pa u gradu ima dovoljno aktivnosti za mlade, recimo imamo gdje izaći, imamo gdje otići u kino, imamo i tu dovoljno kulturnih sadržaja gdje se možemo kulturno uzdizati. Gdje planiraš nastaviti školovanje? Planiram upisati edukacijsko-rehabilitacijski fakultet u Zagrebu, smjer logopedije. Gdje se vidiš za 10 godina? Za 10 godina se vidim da imam svoju obitelj, da sam zaposlena i da živim ovdje u baš svom gradu Vukovaru. Kakve su mogućnosti zapošljavanja i života u Vukovaru? Pa sad to zavisi od u kojoj ste struke. Ako ste neko deficitarno zanimanje, onda ćete u Vukovaru vrlo jednostavno naći posao. A ako ste neko zanimanje kojih ima jako puno, onda ćete u Vukovaru malo teže moći naći posao. Planiraš li ostati u Vukovaru ili u Hrvatskoj? Pa planiram otići u Zagreb na školu, ali onda se svakako planiram raditi u svoj grad. I što bi poručila gimnazijalcima u Požegi? Budite hrabri i ambiciozni i onda će sve ići glatko. Kako bi opisala grad Vukovar u tri riječi? Heroj. Malen, ali zanimljiv. Što se u gradu nudi mladima? Pa, iako ljudi misle da nema puno toga, ima zapravo dosta toga. Imamo puno mjesta za izlaženje, puno mjesta gdje se može volontirati i gdje se događaju neki, gdje su događaji koji mogu potaknuti mlade na razmišljanje o budućnosti. Ima li razlike između života za mlade u Vukovaru i drugim gradovima i ako ima, u čemu? Pa ako se gledaju veliki gradovi, on definitivno ima boljeg zapošljavanja, veći je prostor u svakom slučaju, ali mislim da je Vukovar zapravo super grad. U kojim gradovima najčešće studiraju vukovarski gimnazijalci? Pa Zagreb i Split, Rijeka. S obzirom na situaciju u Vukovar, kakve su mogućnosti zapošljavanja? Malo su teže, ali mislim da onaj ko se potrudi da će uspjeti. I evo za kraj, što bi poručila gimnazijalcima u Požegi? Pa isto tako, da prate svoje snove i da se potrude i da za ono što žele raditi da se moraju truditi. Kako bi opisala grad Vukovar u tri riječi? Škola je projekcija grada, znači kakav je grad, takva mora biti i škola. Znači, grad je raznolik, imamo stvarno puno kulture i događanja, pun je potencijala zbog svih tih mladih. Ima li razlike između života za mlade u Vukovaru i drugim gradovima? Ima dosta aktivnosti, tako da ne propuštamo puno, ali je puno mirniji, tako da mislim da je Vukovar savršen grad za odrastanje i za nekakvo svoje osobno usavršavanje. Gdje planiraš nastaviti školovanje poslije gimnazije? Iskreno planiram otići, planiram studirati negdje. Cilj mi je možda tipa Engleska ili London. Naravno, želja mi je se vratiti, no ako ne vidim budućnost za mene ovdje, svakako planiram ostati vani. I evo za kraj, što bi poručila mladim gimnazijalcima u Požegi? Poručila bi im da uče školu, da se zabavljaju, pošto je ovo najljepše doba, i da sam prate svoje želje i svoje srce i da rade što žele u životu.